Obilježava se svjetski dan posvojenja. U hrvatskom sustavu socijalne skrbi više od 3500 djece, ali samo njih 400 ispunjava uvjete za posvojenje. Na godinu se posvoji oko 100 djece, a od podnošenja zahtjeva do posvojenja prođe 5 godina. Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku donijelo je protokole o postupcima posvojenja koji su na snazi od kolovoza. Obvezuju centre za socijalnu skrb na izradu jasnih rokova za svaki dio postupka. Danas je pokrenuta i podstranica ministarstva namijenjena potencijalnim posvojiteljima s anonimnim profilima djece za koje mjesec dana od ispunjavanja preduvjeta za posvojenje nije pronađena obitelj. Ukoliko se u razdoblju od 3 mjeseca ne nađu posvojitelji, smatrat će se da je dijete ispunilo preduvjete za međudržavno posvojenje. Alarmantan je podatak kako je uvoz hrane u Hrvatsku nakon višegodišnjeg rasta u 2016. dosegnuo čak 2,5 milijarde američkih dolara. Podatak je još katastrofalniji ako se zna kako je uglavnom riječ o nekontroliranom uvozu hrane, sumnjivog porijekla i roka trajanja, a koja se zbog nižih cijena od domaćih probija na tržište. Na inicijativu ministra poljoprivrede Tomislava Tolušića, Hrvatska poljoprivredna komora organizirala je niz sastanaka po tematskim cjelinama i sektorima. Zadnji je održan s udrugama voćara, povrtlara, ratara, pčelara i ekoloških proizvođača. Poljoprivrednici su upoznali ministra s poteškoćama s kojima se suočavaju, a ministar je predstavio aktivnosti kojima je cilj što brže i konkretnije osnaživanje sektora poljoprivrede koji je godinama u strmoglavom padu. Velika količina lišća koja se tijekom cijele jeseni seli s grana na tlo ili cestu i ove godine čisti se planiranom dinamikom, poručuju iz komunalnog poduzeća Unikom. Prikupljeno lišće s gradskih prometnica, nogostupa i parkova prevozi se na kompostanu na kojoj se već nalaze prve hrpe komposta proizvedenog prošle godine. Dinamika čišćenja ovisi o potrebama. Prvo se prikuplja lišće s glavnih prometnica i u središtu grada, nakon toga i u naseljima kolektivnog stanovanja. Uz to ritam prikupljanja ovisi o vrstama koje odbacuju svoje lišće u različitom razdoblju. Osim prikupljanja s gradskih površina, djelatnici Unikoma prikupljaju i lišće koje građani sami odvoje u dvorištima, što u kombinaciji s prikupljenom plastikom i papirom za sada čini oko 30% selektivno prikupljenog otpada. Taj udio do 2020. trebao bi se povećati na 40-50%, a sudeći prema pripremljenosti gradskog komunalnog poduzeća, zadatak će sigurno biti ostvaren. Zračna luka Osijek nastavlja trend rasta prometa. Već krajem listopada prevezeno je više putnika nego u cijeloj 2015. što znači da će do kraja godine brojka od 30 tisuća biti značajno premašena. Dobra vijest je kako će se na domaćim linijama letjeti i tijekom zime, pa će se iz Osijeka moći do Splita, koji je ujedno i najtraženija destinacija proteklog ljeta, ali do Dubrovnika, Rijeke, Pule i Zagreba. Popularna je linija prema Zagrebu kao krajnjem odredištu ili međustanici prema drugim europskim gradovima. Ryanair izuzetno je zadovoljan popunjenošću letova prema Londonu, tako da nakon kraće zimske stanke od ožujka nastavljaju s letovima. Ono što je zacrtano već duže vrijeme u poslovnim planovima, a iduće godine trebalo bi se i ostvariti, je povezivanje Osijeka i Njemačke zračnim putem. U derbiju 7. kola, ali cijele jesenske polusezone prve hrvatske lige, nogometašica braniteljice naslova, nogometašice Osijeka, slavile su sigurnu i gotovo rutinsku 3-0 pobjedu na gostovanju u Splitu kod istoimene domaće ekipe. Splićanke su posljednje 2 sezone najozbiljnije suparnice ženskog nogometnog kluba Osijeka, koji već više od 20-ljeća suvereno vlada hrvatskim ženskim nogometom, ali domaće niti ovoga puta nisu mogle ugroziti učenice trenera Zvonimira Kolaka. Pogotke za osječki sastav u Splitu postigle su kapetanica Baban u 42. minuti iz 11 terca, te Culek u 65. i Andrlić u 68. minuti susreta. Ženski nogometni klub Osijek splitskom je pobjedom nastavio svoj ovosezonski pobjednički put i Osječanke se nalaze na vodećem mjestu na tablici s maksimalnim 21 prvenstvenim bodom. Vrijeme bi narednih dana u Slavoniju moglo donijeti prve ovosezonske minuse. Ništica je na vidiku već sutra, prognostičari najavljuju hladno jutro u Slavoniji s temperaturom upravo oko nule, dok će danju uz poneku zraku sunca, ali ponajviše oblačnog vremena, temperatura narasti do 8 stupnjeva Celzijevih, povremeno je moguća i slaba kiša, uglavnom prije podne i sredinom dana. Drugi u Hrvatskoj najavljene su i prve pahulje, i to u nižim predjelima, ali središnje Hrvatske.